Knjiga proroka Danijela. Glava prva. Godine treće carovanja Joakima, cara Judina, dođe Nabuhodonozor, car Babilonski, na Jeruzalem i opkoli ga. I Gospod mu dade u ruke Joakima, cara Judina, i dio sudova doma Božijega, i odnese ih u zemlju Senar, u dom Boga svojega, i metnu sudove u riznicu Boga svojega. I reče car Asfenezu, starješini svojih dvorana, da dovede između sinova Izraelovih i od carskoga sjemena i od knezova mladiće na kojima nema mane i koji su lijepa lica i naučeni svakoj mudrosti i vješti znanju i razumni i koji mogu stajati u carskom dvoru, pa da ih uči knjigu i jezik haldejski. I odredi im car obrok na dan od jela carskoga i od vina koje on pijaše, da se hrane 3 godine, a poslije da stoje pred carem. A među njima bjehu od sinova Judinih Danijel, Ananija, Mizael i Azarija. A starješine nad dvoranima predje im imena. I Danijelu nadje ime Baltasar, a Ananiji Sidrah, a Mizaelu Mizah, a Azariji Abdenago. Ali Danijel naumi da se ne skvrni obrokom jela careva i vinom koje on pijaše, i zamoli se starješini nad dvoranima da se ne skvrni. I dade Bog Danijelu te nađe milost i ljubav u starješine nad dvoranima. I reče starješine nad dvoranima Danijelu: Bojim se gospodara svojega cara, koji vam je odredio jelo i piće. Jer kad car vidi lica vaša lošija nego u ostalih mladića vaših vrsnika, zašto da mi učinite da budem glavom kriv caru? A Danijel reče Malazaru, kojega starješine nad dvoranima postavi nad Danijelom, Ananijom, Mizaelom i Azarijom: Ogledaj sluge svoje za 10 dana. Neka nam se daje varivo da jedemo i voda da pijemo. Pa onda neka nam se vide lica pred tobom i lica mladićima koji jedu carsko jelo. Pa kako vidiš, onako čini sa slugama svojim. I poslušaj ih u tom i ogledaj ih za 10 dana. A poslije 10 dana lica im dođoše ljepša i mesnatija nego u svih mladića koji jeđahu carsko jelo. I Malazar uzimaše jelo njihovo i vino koje njima trebaše piti i davaše im variva. I dade Bog svoj četvorici mladića znanje i razum u svakoj knjizi i mudrosti, a Danijelu dade da razumije svaku utvaru i sne. I kad prođe vrijeme po kom car bješe rekao da ih izvedu, izvede ih starješina nad dvoranima pred Nabuhodonozora. I govori car s njima i ne nađe se među svima njima ni jedan kao Danijel, Ananija, Mizael i Azarija, i stajahu pred carem. I u svemu čemu treba mudrost i razum, zašto ih car zapita, nađe da su 10 puta bolji od svih vrača i zvjezdara što ih bješe u svemu carstvu njegovu. I osta Danijel do 1. godine cara Cira. Glava druga. A 2. godine carovanja Nabuhodonozorova usni Nabuhodonozor san i uznemiri mu se duh i san ga prođe. I reče car da dozovu vrače i zvjezdare i gatare i haldeje da kažu caru san njegov. I dođoše i staše pred carem. I reče im car: Usnih san i uznemiri mi se duh kako bih doznao što sam snio. A haldeji rekoše caru sirski: Care, da si živ do vijeka, pripovjedi san slugama svojim, pa ćemo ti kazati što znači. A car odgovori i reče haldejima: Zaboravio sam. Ako mi ne kažete što sam snio i što znači, bit ćete isječeni i kuće će vaše biti buništa. Ako li mi kažete što sam snio i što znači, dobit ćete od mene dare i poklone i veliku čast. Kažite mi dakle što sam snio i što znači. Odgovoriše opet i rekoše: Neka car pripovjedi san slugama svojim, pa ćemo kazati što znači. Car odgovori i reče: Doista vidim da hoćete vremena da dobijete, jer vidite da sam zaboravio. Ali ako mi ne kažete što sam snio i što znači, jedan vam je sud. Jer ste se dogovorili da kažete predamnom laž i prijevaru, dok se promijeni vrijeme. Zato kažite mi san, pa ću vidjeti da li mi možete kazati što znači. Odgovoriše haldeji caru i rekoše: Nema čovjeka na zemlji koji bi mogao kazati caru to što ište. Zato nijedan car, ni knez, ni vlastelin, nije nigda iskao tako što od vrača ili zvjezdara ili haldejca. I što car ište, vrlo je teško. Niti ima drugoga koji bi mogao kazati caru osim bogova koji ne žive među ljudima. Zato se car ražljuti i razgnjivi vrlo i zapovjedi
da se pogube svi mudraci babilonski. I kad izide zapovijest, te ubijahu mudrace, tražahu i Danijela i drugove njegove da ih ubiju. Tada Danijel odgovori mudro i razumno Arjohu, zapovjedniku stražarskom, koji bješe izašao da ubija mudrace babilonske. Odgovori i reče Arjohu vlastelinu carevu: zašto je tako nagla zapovijest od cara? Tada Arjoh kaza stvar Danijelu, a Danijel otide i zamoli cara da mu ostavi vremena, pa će kazati caru što san znači. Potom otide Danijel kući svojoj i kaza stvar Ananiji, Mizaelu i Azariji, drugovima svojim, da se mole za milost Bogu nebeskomu radi te tajne, da ne bi poginuli Danijel i drugovi mu s ostalim mudracima babilonskim. I objavi se tajna Danijelu u noćnoj utvari. Tada Danijel blagoslovi Boga nebeskoga. Progovori Danijel i reče: da je blagosloveno ime Gospodnje od vijeka do vijeka, jer je njegova mudrost i sila, i on mijenja vremena i čase. Smeće careve i postavlja careve, daje mudrost mudrima i razum razumnima. On otkriva što je duboko iskriveno, zna što je u mraku i svjetlost kod njega stanuje. Tebe, Bože Otaca moji, hvalim i slavim što si mi dao mudrost i silu i što si mi objavio zašto te molismo, objaviv nam stvar carevu. Tada otide Danijel k Arjohu, kojega car bješe odredio da pokubi mudrace babilonske. I došav ovako mu reče: ne gubi mudraca babilonskih, izvedi me pred cara da kažem caru što san znači. Tada Arjoh brže izvede Danijela pred cara i ovako mu reče: nađoh čovjeka između roblja Judina, koji će kazati caru što san znači. A car progovori i reče Danijelu, koji se zvaše Baltasar: možeš li mi kazati san koji sam snio i što znači? Odgovori Danijel caru i reče: tajne koju car ište ne mogu kazati caru mudraci, ni zvjezdari, ni vrači, ni gatari. Nego ima Bog na nebu koji otkriva tajne i javlja caru Nabuhodonozoru što će biti do pošlijetka. San tvoj i što ti je vidjela glava na postelji tvojoj ovo je. Tebi, care, dođoše misli na postelji što će biti poslije, i onaj koji objavljuje tajne pokazati što će biti. A meni se ova tajna nije objavila mudrošću koja bi u mene bila mimo sve žive, nego zato da se javi caru što san znači i da doznaš misli srca svojega. Ti, care, vidje, a to lik velik. Velik bijaše lik i svjetlost mu silna i stajaše prema tebi i strašan bješe na očima. Glava tome liku bijaše od čistoga zlata, prsi i mišice od srebra, trbuh i bedra od mjedi, goljeni mu od gvožđa, a stopala koje od gvožđa koje od zemlje. Ti gledaše dokle se odvali kamen bez ruku i udari lik u stopala mjedena i zemljana i satrih. Tada se satr i gvožđe i zemlja i mjed i srebro i zlato i posta kao pljeva na gumnu u ljeto, te odnese vjetar i ne nađe mu se mjesto. A kamen koji udari lik posta gora velika i ispuni svu zemlju. To je san. A sada ćemo kazati caru što znači. Ti si, care, car nad carevima, jer ti Bog nebeski dade carstvo, silu i krijepost i slavu. I gdje god žive sinovi ljudski, zvijeri poljske i ptice nebeske, dao ti je u ruke i postavio te gospodarem nad svim tim. Ti si ona glava zlatna. A nakon tebe nastaće drugo carstvo, manje od tvojega. Potom treće carstvo, mjedeno, koje će vladati po svojoj zemlji. A četvrto će carstvo biti tvrdo kao gvožđe, jer gvožđe satire i troši sve. I kao gvožđe što sve lomi, tako će satrati i polomiti. A što si vidio stopala i prste, koje od kala lončarskoga, koje od gvožđa, bit će carstvo razdijeljeno, ali će biti u njemu tvrđe od gvožđa, jer si vidio gvožđe pomješano s kalom lončarskim. I što prsti u nogu bijahu, koje od gvožđa, koje od kala, carstvo će biti nešto jako, a nešto trošno. A što si vidio gvožđe pomješano s kalom lončarskim, to će se oni pomiješati s sjemenom čovječim, ali neće prionuti jedan za drugoga, kao što se gvožđe ne može smiješati s kalom. A u vrijeme tih careva Bog će nebeski podignuti carstvo koje se dovijeka neće rasuti, i to se carstvo neće ostaviti drugom narodu. Ono će satrati i ukinuti sva ta carstva, a samo će stajati dovijeka.
Kako si vidio, gdje se od gore odvali kamen bez ruku i satr gvožđe, mjed, kao, srebro i zlato. Bog veliki javi caru što će biti poslije. San je istinit i tumačenje mu je vjerno. Tad car Nabuhodonozor pade na lice svoje i pokloni se Danijelu i zapovjedi da mu prinesu prinos i kad. Car progovori Danijelu i reče: Doista, vaš je Bog, Bog nad bogovima i gospodar nad carevima i koji objavljuje tajne kad si mogao otkriti ovu tajnu. Tada car uzvisi Danijela i dade mu mnoge velike darove i učini ga gospodarem svoj zemlji Babilonskoj i poglavarem nad svim mudracima babilonskim. I Danijel izmoli u cara te postavi nad poslovima zemlje Babilonske Sidraha, Mizaha i Abdenaga, a Danijel osta na dvoru carevu. Glava treća. Car Nabuhodonozor načini zlatan lik, kojemu visina bješe 60 lakata, a širina 6 lakata, i namjesti ga u polju Duri u zemlji Babilonskoj. I posla car Nabuhodonozor da saberu knezove, upravitelje i vojvode, starješine, rizničare, sudije, nastojnike i sve vlastelje zemaljske da dođu da se osveti lik što ga postavi car Nabuhodonozor. Tada se skupiše knezovi, upravitelji i vojvode, starješine, rizničari, sudije, nastojnici i svi vlastelji zemaljski da se osveti lik što ga postavi car Nabuhodonozor. I stadoše pred likom što ga postavi Nabuhodonozor. A glasnik povika iza glasa: Narodi, plemena i jezici, vama se govori. Kad čujete rog, svirale, citare, gusle, psaltire, pjevanje i svakojake svirke, popadajte i poklonite se zlatnom liku koji postavi car Nabuhodonozor. Ako ne bi pao i poklonio se, onaj čas bit će bačen u peć ognjenu užarenu. Zato svi narodi, kako čuše rog, svirale, citare, gusle, psaltire i svakojake svirke, popadaše svi narodi, plemena i jezici i pokloniše se zlatnome liku koji postavi car Nabuhodonozor. A neki Haldeji taj čas dođoše i tužiše Jevreje i progovoriše i rekoše caru Nabuhodonozoru: Care, da si živ do vijeka, ti si, care, zapovjedio, svaki ko čuje rog, svirale, citare, gusle, psaltire i pjevanje i svakojake svirke, da padne i pokloni se zlatnome liku. Ako ne bi pao i poklonio se, da se baci u peć ognjenu užarenu. A imaju ljudi Jevreji, koje si postavio nad poslovima zemlje Babilonske, Sidrah, Mizah i Abdenago, ti ljudi, care, ne haju zate, ne poštuju tvojih bogova i ne klanjaju se zlatnom liku koji si postavio. Tada Nabuhodonozor u gnjevu i ljutini zapovjedi da dovedu Sidraha, Mizaha i Abdenaga. I dovedoše te ljude pred cara. Nabuhodonozor progovori i reče im: Je li istina, Sidraše, Mizaše i Abdenago, da vi ne služite mojim bogovima i da se ne klanjate zlatnome liku koji postavih? Jeste li dakle gotovi kad čujete rog, svirale, citare, gusle, psaltire i pjevanje i svakojake svirke, da padnete i poklonite se liku koji načinih? Ako li se ne poklonite, onaj čas bit ćete bačeni u peć ognjenu užarenu. A koji je Bog što će vas izbaviti iz mojih ruku? Odgovoriše Sidrah, Mizah i Abdenago i rekoše caru Nabuhodonozoru: Nije nam trijebe da ti odgovorimo na to. Evo Bog naš kojemu mi služimo može nas izbaviti iz peći ognjene užarene i izbavit će nas iz tvojih ruku, care. A i da ne bi, znaj, care, da bogovima tvojim nećemo služiti, niti ćemo se pokloniti zlatnom liku koji si postavio. Tada se Nabuhodonozor napuni gnjeva i lice mu se promijeni na Sidraha, Mizaha i Abdenaga i odgovarajući zapovjedi da se užari peć 7 puta većma nego što bješe običaj. I zapovjedi najjačim ljudima što bijahu u vojsci njegovoj da svežu Sidraha, Mizaha i Abdenaga i da ih bace u peć ognjenu užarenu. Tada svezaše one ljude u plaštima njihovim i u obući i pod kapama i u svemu odjelu njihovu i baciše ih u peć ognjenu užarenu. Kako zapovijest careva bješe hitna i peć vrlo užarena, plamen ognjeni ubi one ljude koji bacahu Sidraha, Mizaha i Abdenaga. A ta tri čovjeka, Sidrah, Mizah i Abdenago, padoše usred peći ognjene užarene. Tada se prepade car Nabuhodonozor i brže ustav progovori i reče svojim dvoranima:
ne baci smo li tri čovjeka svezana u oganj? Odgovoriše i rekoše caru, da, care. Odgovori i reče, eno vidim četiri čovjeka odriješena gdje hode posred ognja i nije im ništa, i četvrti kao da je sin Božji. Tada pristupi Nabuhodonozor na vrata ognjenoj peći užarenoj i progovori i reče, Sidraše, Mizaše i Abdenago, sluge Boga Višnjega, iziđite i hodite. Tada Sidrah, Mizah i Abdenago iziđoše isred ognja. I sabraše se knezovi i upravitelji, i vojvode i vijećnici carevi, i vidješe te ljude gdje im tijelu oganj ništa ne može. Niti im se kosa na glavi opali, niti im se plašti što promijeniše, niti zadah od ognja prionu za njih. Progovori Nabuhodonozor i reče, da je blagosloven Bog Sidrahov, Mizahov i Abdenagov, koji posla anđela svojega i izbavi sluge svoje, koji se unj pouzdaše i ne poslušaše zapovijesti careve i dadoše tjelesa svoja da ne bi služili, niti se poklonili drugom Bogu osim svojega Boga. Zato zapovjedam da se svaki, kojega mu drago naroda i plemena jezika, koji bi pohulio na Boga Sidrahova, Mizahova i Abdenagova, da se isječe i kuća da mu bude bunište, jer nema drugoga Boga koji može tako izbaviti. Tada car uzvisi Sidraha, Mizaha i Abdenaga u zemlji Babilonskoj. Glava četvrta. Car Nabuhodonozor svim narodima, plemenima i jezicima što su po svojoj zemlji. Mir da vam se umnoži. Svidje mi se da objavim znake i čudesa što mi učini Bog Višnji. Znaci njegovi kako su veliki i čudesa njegova kako su silna. I carstvo je njegovo carstvo vječno i vlast njegova od koljena do koljena. Ja, Nabuhodonozor, bijah miran u kući svojoj i cvatijah u dvoru svom. Uslih san koji me uplaši i misli na postelji mojoj i utvare glave moje uznemiriše me. I zapovjedih da se dovedu predame svi mudraci babilonski da mi kažu što znači san. Tada dođoše vračari, zvijezdari, haldeji i gatari i pripovjedih im san, ali mi ne mogaše kazati što znači. Najposlije dođe predame Daniel, koji se zove Baltasar po imenu Boga mojega, i ukom je duh svetih bogova i pripovjedih mu san. Baltasare, poglavare vračima, znam da je duh svetih bogova u tebi i nikaka tajna nije ti teška. Kaži san moj što sam snio i što znači. A utvara glave moje na postelji mojoj bješe. Vidjeh, gle, drvo usred zemlje i visina mu velika. Drvo bješe veliko i jako i visina mu dosezaše do neba i viđaše se do kraja sve zemlje. Lišće mu bješe lijepo i rod obilat i na njemu bješe hrane svemu. Zvijer je poljsko, odmaraše se u hladu njegovu i na granama njegovim stanovahu ptice nebeske i od njega se hranjaše svako tijelo. Vidjeh u utvarama glave svoje na postelji svojoj igle, stražar i svetac siđe s neba. Povika jako i reče ovako, posjecite drvo i okrešite mu grane, pokidajte mu lišće i razmetnite mu rod, neka pobjegnu zvijeri ispod njega i ptice s grana njegovih. Ali panj sa žilama ostavite mu u zemlji, u okovima gvozdenim i mjedenim u travi poljskoj, neka ga kvasi rosa nebeska i dio da mu je sa zvijerjem od trave zemaljske. Srce čovječije neka mu se promijeni i srce životinjsko neka mu se da, i sedam vremena neka prođe preko njega. To su odredili stražari i izrekli sveti da bi poznali živi da Višnji vlada carstvom ljudskim i daje ga kome hoće i postavlja nad njim najnižega između ljudi. Taj san snih ja, car Nabuhodonozor. A ti, Baltasare, kaži što znači, jer nijedan mudrac u carstvu mom ne može da mi kaže što znači, a ti možeš jer je u tebi duh svetih bogova. Tada Daniel, koji se zvaše Baltasar, osta u čudu za jedan sahat i misli ga uznemirivahu. A car progovori i reče, Baltasare, san i značenje mu da te ne uznemiruje. A Baltasar odgovori i reče, gospodaru moj, san da bude tvojim nenavidnicima i značenje njegovo neprijateljima tvojim. Drvo što si vidio veliko i jako, kojemu visina dosezaše do neba i koje se viđaše po svoj zemlji, kojemu lišće bješe lijepo i rod obilan i nakom bješe hrane svemu, pod kojim stanovaše zvijerje poljsko i na granama mu sjeđahu ptice nebeske,
to si ti, care, koji si velik i silan, i veličina je tvoja visoka i doseže do neba i vlast tvoja do krajeva zemaljskih. A što car vidje stražara i sveca, gdje slažaše s neba i govoraše, posjecite drvo i potrite ga, ali mu panj sa žilama ostavite u zemlji, u okovima gvozdenim i mjedenim u travi poljskoj, da ga kvasi rosa nebeska i sa zvijerjem poljskim neka mu je dio, dokle sedam vremena prođe preko njega? Ovo znači, care, i ovo je naredba višnjega koja će se izvršiti na mom gospodaru caru. Bićeš prognan između ljudi i sa zvijerima ćeš poljskim živjeti i hranit ćete travom kao goveda i rosa ćete nebeska kvasiti i sedam će vremena proći preko tebe dokle poznaš da višnji vlada carstvom ljudskim i daje ga kome hoće. A što se reče da se ostavi panj sa žilama od drveta, carstvo će ti ostati kad poznaš da nebesa vladaju. Zato, care, da ti je ugodan moj svijet, oprosti se grijeha svojih pravdom i bezakonja svojih milošću prema nevoljnima, e da bi ti se produljio mir. Sve ovo dođe na cara Nabuhodonozora. Poslije 12 mjeseci hodaše po carskom dvoru u Babilonu. I progovori car i reče, nije li to Babilon veliki što ga ja sazidah jakom silom svojom, da je stolica carska i slava veličanstvu mojemu? Te riječi još bjehu u ustima caru, a glas dođe s neba. Tebi se govori, care Nabuhodonozore, carstvo se uze od tebe. I bit ćeš prognan između ljudi i živjećeš sa zvijerjem poljskim, hranit ćete travom kao goveda i sedam će vremena proći preko tebe dokle poznaš da višnji vlada carstvom ljudskim i daje ga kome hoće. U taj čas ispuni se ta riječ na Nabuhodonozoru. I bi prognan između ljudi i jede travu kao goveda i rosa nebeska kvasi mu tijelo da mu narastoše dlake kao pera u orla i nokti kao u ptica. Ali poslije toga vremena ja, Nabuhodonozor, podigoh oči svoje k nebu i um moj vrati mi se i blagoslovih višnjega i hvalih i slavih onoga koji živi do vijeka, čija je vlast, vlast vječna i čije je carstvo od koljena do koljena. I svi stanovnici zemaljski ništa nijesu prema njemu i radi što hoće s vojskom nebeskom i sa stanovnicima zemaljskim i nema nikoga da bi mu ruku ustavio i rekao mu, šta radiš? U to vrijeme um moj vrati mi se i na slavu carstva mojega vrati mi se veličanstvo moje i svjetlost moja. I dvorani moji i knezovi moji potražiše me i utvrdih se u carstvu svom i doda mi se više veličanstva. Sada ja, Nabuhodonozor, hvalim, uzvišujem i slavim cara nebeskoga, čija su sva djela istina i čiji su putovi pravedni i koji može oboriti one koji hode ponosito. Glava peta. Car Baltasar učini veliku gozbu tisući knezova svojih i pijaše vino pred tisućom njih. Napiv se vina, Baltasar zapovjedi da se donesu sudovi zlatni i srebrni, koje bijaše odnio Nabuhodonozor, otac mu iz crkve Jeruzalemske, da iz njih piju car i knezovi mu i žene njegove i inoče njegove. I donesoše zlatne sudove, koje bijehu odnijeli iz crkve doma gospodnjega u Jeruzalemu, i pijahu iz njih car i knezovi njegovi, žene njegove i inoče njegove. Pijahu vino i hvaljahu bogove zlatne i srebrne i mjedene i drvene i kamene. U taj čas iziđoše prsti ruke čovječje i pisahu prema svjetnjaku po okrečenom zidu od carskoga dvora i car vidje ruku koja pisaše. Tada se promijeni lice caru i misli ga njegove uznemiriše i poja se oko njega raspasa i koljena mu udarahu jedno od drugo. Povika car iza glasa, te dovedoše zvjezdare, haldeje i gatare. I progovori car i reče mudracima babilonskim. Ko pročita ovo pismo i kaže mi što znači, onaj će se ubući u skerlet i nosit će zlatnu veržicu o vratu i bit će treći gospodar u carstvu. Tada pristupiše svi mudraci carevi, ali ne mogoše pročitati pisma niti kazati caru što znači. Tada se car Baltasar vrlo uznemiri i lice mu se sasvim izmijeni i knezovi se njegovi prepadoše. Dođe carica radi toga što se dogodi caru i knezovima njegovim u kući gdje bješe gozba i progovori carica i reče, care, da si živ do vijeka, da te ne uznemiruju misli tvoje i da ti se lice ne mijenja.
ima čovjek u tvom carstvu, u kom je duh svetih bogova. I u vrijeme oca tvojega nađe se u njega vidjelo i razum i mudrost kakova je u bogova. I car Nabuhodonozor, otac tvoj care, postavi ga glavarem vračarima, zvijezdarima, haldejima i gatarima. Jer velik duh i znanje i razum zakazivanje sanova i pogađanje zagonetaka i razmršivanje zamršenih stvari nađe se u Danijela, kojemu car nadje ime Baltasar. Neka sada dozovu Danijela i on će kazati što znači. Tada Danijel bi doveden pred cara. Car progovori Danijelu i reče: jesi li ti Danijel između roblja Judina koje dovede iz Judejske car otac moj? Čuh za tebe da je duh svetih bogova u tebi i vidjelo i razum i mudrost velika da se nađe u tebe. A sada su dovedeni predame, mudraci, zvijezdari, da pročitaju pismo i kažu mi što znači, ali ne mogu da kažu što znači. A za tebe ja čuh da možeš protumačiti i zamršene stvari razmrsiti. Ako dakle možeš pročitati ovo pismo i kazati mi što znači, obući ćeš se u skerlet i zlatnu verižicu nosit ćeš o vratu i bit ćeš treći gospodar u carstvu. Tada odgovori Danijel i reče pred carem: darovi tvoji neka tebi i podaj drugome poklone svoje, a pismo ću ja pročitati caru i kazati što znači. Care, Bog Višnji dade carstvo i veličinu i slavu i čast Nabuhodonozoru, ocu tvojemu. I od veličine koju mu dade, svi narodi, plemena i jezici drktahu pred njim i bojahu ga se. Ubijaše koga hoćaše i ostavljaše u životu koga hoćaše. Uzvišivaše koga hoćaše i ponižavaše koga hoćaše. Ali kada mu se podiže srce i duh mu se posili u oholosti, bi smetnut s carskoga prijestolja svojega i uzeše mu slavu. I bi prognan između ljudi i srce mu postakao u zvijeri, i stan mu bijaše s divljim magarcima, hraniše ga travom kao goveda i rosa nebeska kvasi mu tijelo, dokle pozna da Bog Višnji vlada carstvom ljudskim i koga hoće postavlja nad njim. A ti, Baltasare, sine njegov, nijesi ponizio srca svojega premda si znao sve ovo, nego si se podigao na gospoda nebeskoga i sudove doma njegova donesoše predate i piste iz njih vino i ti i knezovi tvoji, žene tvoje i inoče tvoje, i ti hvali bogove srebrne i zlatne, mjedene, gvozdene, drvene i kamene koji ne vide, niti čuju, niti razumiju. A ne slavi Boga u čijoj je ruci duša tvoja i svi putovi tvoji. Zato od njega bi poslana ruka i ovo pismo bi napisano. A ovo je pismo napisano: Mane, Tekel, Fares. A ovo znači te riječi: Mane, brojio je Bog tvoje carstvo i do kraja izbrojio. Tekel, izmjeren si na mjerila i našao si se lak. Fares, razdijeljeno je carstvo tvoje i dano Medijanima i Persijanima. Tada zapovjedi Baltasar, te obukoše Danijela u skerlet i metnuše mu zlatnu verižicu oko vrata i proglasiše zanj da je treći gospodar u carstvu. Istu noć bi ubijen Baltasar, car haldejski, a Darije Madijanin preuze carstvo i bješe mu oko 62 godine. Glava 6. Svidje se Dariju te postavi na carstvom 150 upravitelja da budu nad svim carstvom, a nad njima tri starješine, od kojih jedan bješe Danijel, kojemu će upravitelji davati račune da ne bi caru bilo štete. A taj Danijel nadvišivaše starješine i upravitelje, jer u njemu bješe velik duh i car mišljaše da ga postavi nad svim carstvom svojim. Tada starješine i upravitelji gledahu kako bi našli što da optuže Danijela radi carstva, ali ne mogahu naći optužbe ni pogriješke, jer bješe vjeran i ne nalažaše se u njega pogreške ni mane. Tada rekoše oni ljudi: nećemo naći na toga Danijela ništa, ako ne nađemo što nanj radi zakona Boga njegova. Tada dođuše starješine i upravitelji k caru i rekoše mu ovako: Darije care, da si živ do vijeka. Sve starješine u carstvu, poglavari i upravitelji, vijećnici i vojvode dogovoriše se da se postavi carska naredba i oštra zabrana, da ko bi se god zamolio zašto, komu god Bogu ili čovjeku, za 30 dana, osim tebi care, da se baci u jamu lavovsku.
Zato care postavi tu zabranu i napiši da se ne može promijeniti po zakonu medskom i persijskom koji je nepromjenit. I car Darije napisa knjigu i zabranu. A Daniel, kad dozna da je knjiga napisana, otide svojoj kući gdje bijahu otvoreni prozori u njegovoj sobi prema Jeruzalemu i padaše na koljena svoja 3 puta na dan i moljaše se i hvalu davaše Bogu svojemu kao što činjaše prije. Tada se sabraše oni ljudi i nađoše Daniela gdje se moli i pripada Bogu svojemu. I otidoše te rekoše caru za carsku zabranu. Njesi li napisao zapovijest da ko bi se god zamolio kome god Bogu ili čovjeku za 30 dana osim tebi care, da se baci u jamu lavovsku? Car odgovori i reče, tako je po zakonu medskom i persijskom koji je nepromjenit. Tada odgovoriše i rekoše caru, Daniel, koji je između roblja Judina, nehaje za te care ni za zabranu koju si napisao, nego se moli 3 puta na dan svojom molitvom. Tada car čuvši to, ožalosti se vrlo i naumi da izbavi Daniela i trudjaše se do zalaska sunčanoga da ga izbavi. Tada oni ljudi sabraše se kod cara i rekoše caru, znaj care da je zakon u Medijana i Persijana da se nikaka zabrana i naredba koju postavi car ne mijenja. Tada car reče, te dovedoše Daniela i baciše ga u jamu lavovsku. I car progovori reče Danielu, Bog tvoj kojemu bez prestanka služiš neka te izbavi. I donesoše kamen i metnuše jami na vrata i car ga zapečati svojim prstenom i prstenom svojih knezova da se ništa ne promijeni za Daniela. Tada car otide u svoj dvor i prenoći ne jedavši niti dopustivši da mu se donese što čim bi se razveselio i ne može zaspati. Potom car usta ujutro rano i otide brže k jami lavovskoj. I kad dođe k jami, viknu Daniela žalostnim glasom. I progovori car i reče Danielu, Daniele, slugo Boga živoga, Bog tvoj kojemu služiš bez prestanka, može li te izbaviti od lavova? Tada Daniel reče caru, care, da si živ do vijeka. Bog moj posla anđela svojega i zatvori usta lavovima, te mi ne naudiše. Jer se nađoh čist pred njim, a ni tebi, care, ne učini zla. Tada se car veoma obradova tomu i zapovjedi da se izvede Daniela iz jame. I izvadiše Daniela iz jame i ne nađe se rana na njemu, jer vjerova Bogu svojemu. Potom zapovjedi car, te dovedoše ljude koji bijahu optužili Daniela i baciše u jamu lavovsku njih, djecu njihovu i žene njihove. I još ne dođoše na dno jami, a lavovi ih zgrabiše i sve im kosti potrše. Tada car Darije pisa svim narodima i plemenima i jezicima što življahu u svoj zemlji. Mir da vam se umnoži. Od mene je zapovijest da se u svoj državi carstva mojega svak boji i straši Boga Danielova, jer je on Bog živi koji ostaje do vijeka i carstvo se njegovo neće rasuti i vlast će njegova biti do kraja. On izbavlja i spasava i čini znake i čudesa na nebu i na zemlji, on je izbavio Daniela od sile lavovske. I taj Daniel bijaše srećan za carovanja Darijeva i za carovanja cira Persijanca. Glava 7. Prve godine Baltasara, cara Babilonskoga, usni Daniel san i vidje utvaru glave svoje na postelji. Tada napisa san i pripovjedi ukratko. Daniel progovori i reče, vidjeh u utvari svojoj noću, a to 4 vjetra nebeska udariše se na velikom moru. I 4 velike zvijeri iziđoše iz mora svaka drukčija. Prva bijaše kao lav i imaše krila orlova. Gledah, dokle joj se krila poskuboše i podiže se sa zemlje i stade na noge kao čovjek i srce ljudsko dade joj se. Potom gled druga zvijer bijaše kao medvjed i stade s jedne strane i imaše 3 rebra u ustima među zubima svojim i govoraše joj se. Ustani, jedi mnogo mesa. Potom vidjeh i gle, druga kao ris imaše na leđima 4 krila kao ptica i 4 glave imaše zvijer i dade joj se vlast. Potom vidjeh u utvarama noćnim igle. 4. zvijer koje se trebaše bojati, strašna i vrlo jaka, i imaše velike zube gvozdene, jedjaše i satiraše i gažaše nogama ostatak. I razlikovaše se od svih zvijeri pređašnjih i imaše 10 rogova. Gledah rogove igle. Drugi mali rog izraste među onima i 3 prva roga iščupaše se pred njim.
i gle oči kao oči čovječije bjehu na tom rogu i usta koja govorahu velike stvari. Gledah dokle se postaviše prijestoli i starac sjede, nakon bješe odijelo bijelo kao snijeg i kosa na glavi kao čista vuna. Prijesto mu bijaše kao plamen ognjeni, točkovi mu kao oganj razgorio. Rijeka ognjena izlažaše i tecijaše ispred njega, tisuća tisuća služaše mu i 10 tisuća po 10 tisuća stajahu pred njim. Sud sjede i knjige se otvoriše. Tada gledah radi glasa velikih riječi koje govoraše onaj rog. I gledah dokle ne bi ubijena zvijer i tijelo joj se raščini i dade se da izgori ognjem. I ostalim zvijerima uze se vlast, jer duljina života bješe im određena do vremena i do roka. Vidjeh u utvarama noćnim i gle, kao sin čovječi iđaše s oblacima nebeskim i dođe do starca i stade pred njim. I dade mu se vlast i slava i carstvo da mu služe svi narodi i plemena i jezici. Vlast je njegova vječna koja neće proći i carstvo se njegovo neće rasuti. Meni, Danijelu, prenemože duh moj u tijelu mom i utvare glave moje uznemiriše me. Pristupih k jednome od onih koji stajahu ondje i zamolih ga za istinu od svega toga. I progovori mi i kaza mi šta to znači. Ove 4 velike zvijeri jesu 4 cara koji će nastati na zemlji. Ali će sveci Višnjega preuzeti carstvo i držat će carstvo navijek i dovijeka. Tada zaželjeh znati istinu o 4. zvijeri, koja se razlikovaše od svih i bjaše vrlo strašna i imaše zube gvozdene i nokte mjedene i jeđaše i satiraše, a ostatak nogama gažaše. I o 10 rogova što je bjehu na glavi i o drugom koji izraste i 3 otpadoše pred njim, o rogu koji imaše oči i usta koja govorahu velike stvari i bjaše po viđenju veći od drugih. Gledah i taj rog vojevaše sa svecima i nadvlađivaše ih, dokle dođe starac i dade se sud svecima Višnjega i prispije vrijeme da sveci preuzmu carstvo. Ovako reče, 4. zvijer bit će 4. carstvo na zemlji koje će se razlikovati od svih carstava i izješće svu zemlju i pogaziti i satrti. I 10 rogova jesu 10 careva, koji će nastati istoga carstva, a poslije njih nastaće drugi. I on će se razlikovati od pređašnjih i pokorit će 3 cara. I govorit će riječi na Višnjega, i potiraće svece Višnjega, i pomišljaće da promijeni vremena i zakone, i daće mu se u ruke za vrijeme, i za vremena, i za po vremena. Potom će sjesti sud i uzet će mu se vlast, te će se istrijebiti i zatrti sasvim. A carstvo i vlast i veličanstvo carsko pod svim nebom daće se narodu svetaca Višnjega. Njegovo će carstvo biti vječno carstvo i sve će vlasti njemu služiti i slušati ga. Ovdje je kraj ovoj riječi. A mene Danijela vrlo uznemiriše misli moje i lice mi se sve promijeni, ali riječ sačuvah u srcu svom. Glava 8. 3. godine carovanja Baltasarova pokaza se meni Danijelu utvara poslije one koja mi se pokazala prije. I vidjeh u utvari, a bjeh u suzi u gradu koji je u zemlji Elamu, kad vidjeh i vidjeh u utvari i bjeh na vodi Ulaju. I podigoh oči svoje i vidjeh i gle. Stajaše kraj vode ovan koji imaše 2 roga, a rogovi bjehu visoki, ali jedan viši od drugoga i viši naraste poslije. Vidjeh ovna gdje bode na zapad i na sjever i na jug, i ni jedna zvijer ne mogaše mu odoljeti, i ne bijaše nikoga ko bi izbavio od njega, nego činjaše što hoćaše i osili. A kad ja motrah, gle, iđaše jarac od zapada povrh sve zemlje i ne doticaše se zemlje, i taj jarac imaše rog znamenit među očima svojim. I dođe do ovna koji imaše 2 roga, kojega vidjeh gdje stoji kraj vode i potrča nanj gnjevno silom svojom. I vidjeh ga gdje dođe do ovna i razgnjeviv se nanj, udari ovna te mu slomi oba roga i ne bješe sile u ovnu da mu odoli, nego ga obori na zemlju i pogazi ga i ne bješe nikoga da izbavi ovna od njega. I jarac posta vrlo velik. A kad osili, slomi se veliki rog i mjesto njega narastoše znamenita 4 roga prema 4 vjetra nebeska.
I iz jednoga njih izide jedan rog malen i naraste vrlo velik prema jugu i istoku i prema krasnoj zemlji. I naraste čak do vojske nebeske i obori na zemlju neke od vojske i od zvijezda i pogazi ih. I naraste čak do poglavara toj vojsci i uzemu svagdašnju žrtvu i sveti stan njegov obori. I vojska bi dana u otpad od žrtve svagdašnje i obori istinu na zemlju i što činjaše napredovaše mu. Tada čuh jednoga sveca gdje govoraše. Jedan svetac reče nekome koji govoraše, dokle će trajati ta utvara za svagdašnju žrtvu i za otpad pustošni da se gazi svetinja i vojska? I reče mi, do 2300 dana i noći, onda će se svetinja očistiti. A kad vidjeh ja Daniel ovu utvaru i zaiskah da razumijem, gle stade predame kao čovjek. I čuh glas čovječi nasred ulaja koji povika i reče, Gabriele, kaži ovome utvaru. I dođe gdje ja stajah, i kad dođe uplaših se i padoh na lice svoje. A on mi reče, pazi sine čovječi, jer je ova utvara za pošljednje vrijeme. A dok mi on govoraše, ja bijah izvan sebe ležeći ničice na zemlji. A on me se dotače i ispravi me te stadoh. I reče, evo ja ću ti kazati šta će biti na kraju gnjeva, jer će u određeno vrijeme biti kraj. Ovan što si ga vidio, koji ima dva roga, to su carevi Medski i Perzijski. A runjavi je jarac, car Grčki. I veliki rog što mu bješe među očima, to je prvi car. A što se on slomi i mjesto njega narastoše četiri, to su četiri carstva koja će nastati iz toga naroda, ali ne s njegovom silom. A na pošljedak carovanja njihova, kad bezakonici navrše mjeru, nastaće car bestidan i lukav. Sila će mu biti jaka, ali ne od njegove jačine. I čudesno će pustošiti i bit će srećan i svršivaće i gubit će silne i narod sveti. I lukavstvom njegovim napredovaće prijevara u njegovoj ruci i podignuće se u srcu svom i u miru će pogubiti mnoge i ustaće na kneza nad knezovima, ali će se potrti bez ruke. A rečena utvara o danu i noći istina je. Zato ti zapečati utvaru jer je za mnogo vremena. Tada ja, Daniel, zanemogoh i bolovah neko vrijeme. Poslije ustah i vrših poslove careve i čudih se utvari, ali niko ne dozna. Glava 9. Prve godine Darija, sina Asverova od plemena Medskoga, koji se zacari nad carstvom Haldejskim, prve godine njegova carovanja, ja, Daniel, razumjeh iz knjige broj godina koje bješe rekao gospod Jeremiji proroku da će se navršiti razvalinama Jeruzalemskim, 70 godina. I okretoh lice svoje ka gospodu Bogu, tražeći ga molitvom i molbama i postom i skostrijeti i s pepelom. I pomolih se gospodu Bogu svojemu i ispovjedajući se rekoh, o gospode, Bože veliki i strašni, koji držiš zavjet i milost onima koji te ljube i drže zapovijesti tvoje. Zgriješi smo i zločini smo i bismo bezbožni. I odmetnu smo se i odstupi smo od zapovijesti tvojih i od zakona tvojih. I ne sluša smo sluga tvojih proroka koji govorahu u ime tvoje carevima našim, knezovima našim i ocima našim i svemu narodu zemaljskom. U tebe je, gospode, pravda, a u nas sram na licu, kako je danas u Judejaca i u Jeruzalemljana i u svih Izraelaca koji su blizu i koji su daleko po svim zemljama kuda si ih razagnao za grijehe njihove kojima ti griješiše. Gospode, u nas je sram na licu, u careva naših i u knezova naših i u otaca naših jer ti zgriješi smo. U gospoda je Boga našega milost i praštanje jer se odmetnu smo od njega. I ne sluša smo glasa gospoda Boga svojega, da hodimo po zakonima njegovim koje nam je dao preko sluga svojih proroka. I sav Izrael prestupi zakon tvoj i odstupi da ne sluša glasa tvojega. Zato se izli na nas prokletstvo i zakletva napisana u zakonu Mojsija, sluge Božjega, jer mu zgriješi smo. I on potvrdi riječi svoje koje je govorio za nas i za sudije naše, koje su nam sudile, pustivši na nas zlo veliko, da tako ne bi pod svim nebom kako bi u Jeruzalemu.
Kako je pisano u zakonu Mojsijevu, sve to zlo dođe na nas i opet se ne molismo Gospodu Bogu svojemu da bismo se vratili od bezakonja svojega i pazili na istinu tvoju. I Gospod nasta oko zla i navede ga na nas, jer je pravedan Gospod Bog naš u svim dijelima svojim koja čini, jer ne sluša smo glasa njegova. A sada, Gospode Bože naš, koji si izveo narod svoj iz zemlje egipatske, rukom krijepkom, istekao si sebi ime, kako je danas, zgriješi smo, bezbožni bismo. Gospode, po svoj pravdi tvojoj, neka se odvrati gnjev tvoj i jarost tvoja od grada tvojega Jeruzalema, svete gore tvoje. Jer sa grijeha naših, iz bezakonja otaca naših, Jeruzalem i tvoj narod posta rug u svih koji su oko nas. Sada dakle poslušaj, Bože naš, molitvu sluge svojega i molbe njegove i obasjaj licem svojim opustjelu svetinju svoju, Gospoda radi. Bože moj, prigni uho svoje i čuj, otvori oči svoje i vidi pustoš našu i grad na koji je prizvano ime tvoje, jer ne pravde svoje radi, nego radi velike milosti tvoje, padamo pred tobom moleći se. Gospode, usliši, Gospode, oprosti, Gospode, pazi i učini, ne časi, sebe radi, Bože moj, jer je tvoje ime prizvano na ovaj grad i na tvoj narod. A dok ja još govorah i moljah se i ispovjedah grijeh svoj i grijeh naroda svojega Izraela i padah moleći se pred Gospodom Bogom svojim za svetu goru Boga svojega, dok još govorah moleći se, onaj čovjek Gabriel, kojega vidjeh prije u utvari, doletje brzo i dotače me se o večernjoj žrtvi. I nauči me i govori sa mnom i reče, Danijele, sada iziđoh da te urazumim. U početku molitve tvoje iziđe riječ i ja dođoh da ti kažem, jer si mio. Zato slušaj riječ i razumi utvaru. 70 je sedmica određeno tvome narodu i tvome gradu svetom, da se svrši prijestup i da nestane grijeha i da se očisti bezakonje i da se dovede vječna pravda i da se zapečati utvara i proroštvo i da se pomaže sveti nad svetima. Zato znaj i razumij, otkad iziđe riječ da se Jeruzalem opet sazida do pomazanika Vojvode, bit će 7 sedmica. I 62 sedmice da se opet pograde ulice i zidovi, i to u teško vrijeme. A poslije te 62 sedmice pogubljen će biti pomazanik i ništa mu neće ostati. Narod će Vojvodin doći i razoriti grad i svetinju. I kraj će mu biti s potopom i određeno će pustošenje biti do svršetka rata. I utvrdit će zavjet s mnogima za sedmicu dana, a u polovini sedmice ukinuće žrtvu i prinos, i krilima mrskim koja pustoše, do svršetka određenoga izliče se na pustoš. Glava 10. Treće godine Cira, cara Persijskoga, objavi se riječ Danijelu, koji se zvaše Baltasar. I riječ bješe istinita i o velikim stvarima, i razabra riječ i razumije utvaru. U to vrijeme ja, Danijel, bjeh u žalosti 3 nedjelje dana. Jela ugodna ja ne jedoh, ni meso, ni vino ne uđe u moja usta, niti se namazah uljem, dok se ne navršiše 3 nedjelje dana. A 24. dana 1. mjeseca bijah na brijegu velike rijeke Tigrisa. I podigoh oči svoje i vidjeh, a to jedan čovjek obučen u platno i pojas bješe oko njega od čistoga zlata iz ufaza. A tijelo mu bješe kao hrizolit i lice mu kao munja, a oči mu kao lučevi zapaljeni, a ruke i noge kao mjed uglađena, a glas od riječi njegovih kao glas mnogoga ljudstva. I ja, Danijel, sam vidjeh utvaru, a ljudi što bijahu sa mnom ne vidješe je. Ali ih popade velik strah, te pobjegoše i sakriše se. I ostah sam i vidjeh tu veliku utvaru, i ne osta snage u meni, i ljepota mi se nagrdi, i ne imah snage. I čuh glas od riječi njegovih, i kad čuh glas od riječi njegovih, izvan sebe padoh niči se licem na zemlju. I gle, ruka me se dotače i podiže me na koljena moja i na dlanove moje, i reče mi, Danijele, mili čovječe, slušaj riječi koje ću ti kazati i stani pravo, jer sam sada poslan k tebi. I kad mi reče tu riječ, ustah drkčući, i reče mi,
Ne boj se, Danijele, jer prvoga dana kad si upravio srce svoje da razumijevaš i da mučiš sebe pred Bogom svojim, uslišene biše riječi tvoje i ja dođoh tvojih riječi radi. Ali knez carstva Persijskoga staja mi nasuprot 21 dan, ali gle, Mihajlo, jedan od prvih knezova, dođe mi u pomoć, tako ja ostah ondje kod careva Persijskih. I dođoh da ti kažem šta će biti tvome narodu poslije, jer će još biti utvara za te dane. I kad mi govoraše tako, oborih oči svoje na zemlju i za njem jeh. I gle, kao čovjek dotače se usana mojih i otvorih usta svoja i progovorih i rekoh onomu koji stajaše prema meni. Gospodaru moj, od ove utvare navališe moji bolovi na mene i nema snage u meni. A kako može sluga mojega gospodara govoriti s gospodarem mojim? Jer od ovoga časa u meni nesta snage i ni dihanje ne osta u meni. Tada onaj što bješe kao čovjek opet me se dotače i ohrabri me i reče, ne boj se, mili čovječe, mir da ti je, ohrabri se, ohrabri se. I dokle mi govoraše, ohrabrih se i rekoh, neka govori gospodar moj, jer si me ohrabrio. A on reče, znaš li zašto sam došao k tebi? A sada ću se vratiti da vojujem na kneza Persijskoga. Potom ću otići i gle, doći će knez Grčki. Ali ću ti kazati što je napisano u knjizi istinitoj. Nema nikoga da junački radi sa mnom u tom, osim Mihajla, kneza vašega. Glava 11. I ja prve godine Darija Medijanina stadoh da mu pomožem i da ga potkrijepim. A sada ću ti kazati istinu. Evo još će tri cara nastati u Persiji, i četvrti će biti bogatiji od svih, i kad se ukrijepi bogatstvom svojim, sve će podignuti na grčko carstvo. Potom će nastati silan car i vladat će velikom državom i radit će što hoće. A kako nastane, rasuće se carstvo njegovo i razdijelit će se u četiri vjetra nebeska, ne među natražje njegovo, niti s vlašću s kojom je on vladao, jer će se carstvo njegovo ukinuti i dopasti drugima, a ne njima. I car južni osilit će jedan od knezova njegovih i bit će silniji od njega i vladaće i država će njegova biti velika. I poslije nekoliko godina oni će se oprijateljiti i kći južnoga cara doći će k caru sjevernom da učini pogodbu. Ali ona neće sačuvati sile mišici, niti će se on održati s mišicom svojom, nego će biti predana i ona, i oni koji je dovedu, i sin njezin, i onaj koji joj bude pomagao u to vrijeme. Potom će od izdanka iz korijena njezina nastati jedan na mjesto njegovo, koji će doći s vojskom svojom i udariti na gradove sjevernoga, i bit će ih i osvojit će ih. I bogove će njihove i knezove njihove sa zakladima njihovim dragocjenim zlatnim i srebrnim odnijeti u ropstvo u Egipat. I ostaće nekoliko godina jači od cara sjevernoga. I tako će car južni doći u svoje carstvo i vratit će se u svoju zemlju. Ali će sinovi njegovi zaratiti i skupit će veliku vojsku. I jedan će doći iznenada i poplaviti i proći. I vrativši se, ratovaće do grada njegova. Tada će se ražljutiti car južni i izaći će i ratovati s njim, s carem sjevernim, i podignuće veliku vojsku, te će mu biti data u ruke vojska. I kad razbije vojsku, ponijeće se srce njegovo i pobiće tisuće, ali se neće ukrijepiti. Jer će car sjeverni opet dignuti vojsku veću od prve, i poslije nekoliko godina doći će s velikom vojskom i s velikim blagom. I u to će vrijeme mnogi ustati na cara južnoga, i zlikovci od tvojega naroda podignuće se da se potvrdi utvara i popadaće. I doći će car sjeverni i načinit će opkope i uzeće tvrde gradove i mišice južnoga cara neće odoljeti ni izabrani narod njegov, niti će biti sile da se opre. I onaj, došav nanj, činit će što hoće i neće biti nikoga da mu se opre. I ustavit će se u krasnoj zemlji koju će potrti svojom rukom. Potom će se okrenuti da dođe sa silom svega carstva svojega, ali će se pogoditi s njim i daće mu kćer za ženu da bi ga upropastio, ali se ona neće držati niti će biti s njim. Potom će se okrenuti na ostrva i osvojit će mnoga, ali će jedan vojvoda prekinuti sramotu koju čini i oborit će nanj sramotu njegovu.
Potom će se okrenuti ka gradovima svoje zemlje i spotaknuće se i pašće i neće se više naći. I na njegovo će mjesto nastati koji će poslati nastojnika u slavi carskoj, ali će za malo dana poginuti bez gnjeva i bez boja. A na njegovo će mjesto doći neznatan čovjek komu nije namijenjena čast carska, ali će doći mirno i osvojit će carstvo laskanjem. I mišice koje plave on će poplaviti i polomiti, pa i kneza s kojim je učinio vjeru. Jer udruživši se s njim, učinit će prijevaru i došavši nadvladaće s malo naroda. I doći će mirno u rodna mjesta u zemlji i učinit će što ni ocevi njegovi, ni ocevi otaca njegovih ne učiniše. Razdijelit će im plijen i grabež i blago i smišljat će misli na gradove za neko vrijeme. Potom će podignuti silu svoju i srce svoje na cara južnoga s velikom vojskom. I car će južni doći u boj s velikom i vrlo silnom vojskom, ali neće odoljeti jer će mu se činiti nevjera. I koji jedu hljeb njegov, satrče ga. Vojska će njegova poplaviti i mnogi će pasti pobijeni. I srce će obojice careva raditi o zlu. I za jednim će stolom lagati, ali se neće izvršiti, jer će kraj još biti u određeno vrijeme. I tako će se vratiti u svoju zemlju s velikim blagom. I srce će se njegovo obratiti na sveti zavjet i kad izvrši, vratit će se u svoju zemlju. U određeno će vrijeme opet doći na jug, ali drugi put neće biti kao prvi put, jer će doći nanj lađe citejske i on će se ojaditi te će se vratiti. I ražljutit će se na sveti zavjet i izvršit će. I vrativši se, složit će se s onima koji ostavljaju sveti zavjet. I vojska će stajati uzanj i oskvrnit će svetinju u gradu i ukinuti žrtvu svagdašnju i postavit će gnusobu pustošnu. I koji su bezbožni prema zavjetu, on će ih laskanjem otpaditi, ali narod koji poznaje Boga svojega ohrabrit će se i izvršit će. I razumni u narodu naučit će mnoge i padat će od mača i ognja, ropstva i grabeža mnogo vremena, ali padajući dobit će malu pomoć i mnogi će pristati s njima dvoličeći. I od razumnih će pasti neki da bi se okušali i očistili i ubijelili do roka, jer će još biti rok. I taj će car činiti što hoće, i podignuće se i uzviziće se iznad svakoga Boga, i čudno će govoriti na Boga nad bogovima, i bit će srećan dokle se ne svrši gnjev, jer će se izvršiti što je određeno. Neće mariti ni za bogove svojih otaca, ni za ljubav žensku, niti će za koga Boga mariti, nego će se uzvišivati nada sve. I na mjesto Boga najsilnijega slavit će Boga kojega oci njegovi ne znaše, slavit će zlatom i srebrom i dragim kamenjem i zakladima. I učinit će da gradovi Boga najsilnijega budu Boga tuđega. Koje pozna, umnožit će im slavu i učinit će ih gospodarima nad mnogima i razdijelit će zemlju mjesto plate. A u posljednje vrijeme južni će se car pobiti s njim. I car će sjeverni udariti nanj kao vihor s kolima i konjicima i s mnogim lađama i ušavši u zemlje poplavit će i proći. I doći će u krasnu zemlju i mnoge će propasti, a ove će se izbaviti od njegovih ruku, Edomska, Moapska i glavni dio sinova Amonovih. I posegnuće rukom svojom na zemlje i zemlja Egipatska neće umaknuti. I osvojit će blago u zlatu i u srebru i sve zaklade Egipatske. I Libijani i Etiopljani ići će za njim. Ali će ga glasovi s istoka i sa sjevera smesti, te će izaći s velikim gnjevom da pogubi i zatre mnoge. I razapeće šatore dvora svojega među morima i na krasnoj svetoj gori, a kad dođe k svome kraju, nikomu neće pomoći. Glava 12. A u to će se vrijeme podignuti Mihajlo, veliki knez koji brani tvoj narod. I bit će žalosno vrijeme kako ga nije bilo otkako je naroda dotada. I u to će se vrijeme izbaviti tvoj narod, svaki koji se nađe zapisan u knjizi. I mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se. Jedni na život vječni, a drugi na sramotu i prijekor vječni. I razumni će sjati kao svjetlost nebeska. I koji mnoge privedoše k pravdi, kao zvijezde vazda i dovijeka. A ti, Danijele, zatvori ove riječi i zapečati ovu knjigu do posljednjega vremena.
mnogi će pretraživati i znanje će se umnožiti. Tada pogledah ja Daniel i gle, stajahu druga dvojica, jedan s ove strane na bregu rijeke, a drugi s one strane na brijegu rijeke. I jedan reče čovjeku obučenome u platno, koji stajaše nad vodom u rijeci, kad će biti kraj tim čudesima? I čuh čovjeka obučenoga u platno, koji stajaše nad vodom u rijeci, i podiže desnicu svoju i ljevicu svoju k nebu, i zakle se onim koji živi u vijek, da će se sve ovo ispuniti po vremenu, po vremenima i po vremena, i kad se svrši rasap sile svetoga naroda. I ja čuh, ali ne razumijeh, i rekoh, gospodaru moj, kakav će biti kraj tome? A on reče, idi, Danijele, jer su zatvorene i zapečačene ove riječi do posljednjega vremena. Mnogi će se očistiti, ubijeliti i okušati, ali bezbožnici će raditi bezbožno. Niti će koji bezbožnik razumjeti, ali će razumni razumjeti. A od vremena kad se ukine žrtva vazdašnja i postavi gnusoba pustošna, bit će 1290 dana. Blago onome koji pretrpi i dočeka 1335 dana. A ti idi ka kraju i počivaćeš i ostaćeš na djelu svom do svršetka svojih dana.